Iako su tek osnovnoškolci, brojni su učenici pokazali zavidan slikarski talent na likovnoj radionici Slikarski challenge. U 2 tjedna radionica je organizirana uz izložbu 6. bijenale slikarstva, koja je realizirana u suradnji s Varaždinskim gradskim muzeom i Hrvatskim društvom likovnih umjetnika. Na ovoj radionici prvo napravimo jedan kratki uvod, kao svojevrstan uvod u taj svijet slikarstva hrvatskih umjetnika, da se malo upoznaju sa slikarskim temama i tehnikama, kojih na ovoj izložbi stvarno ima zastupljeno raznoliko i to je njima zanimljivo jer niti jedna slika ne sliči drugoj, pa pokušavamo to i naglašavati, te različitosti između slikara i svaki oni od njih koji dolaze ovdje imaju svoj stil izražavanja, pa nakon kratkog uvoda krećemo sa slikarskom radionicom u kojoj djeca mogu izabrati temu koju žele i boju koju žele. Znači možemo ili reproducirati umjetnička djela ili interpretirati, to stavljamo njima na izbor. Mali polaznici radionice trebali su ispuniti cijelu površinu papira kako bi slika bila cjelovita, a koristili su se temperom. Mi ponovimo nešto i o bojama i tehnikama kroz ovaj uvod, dok, na primjer, dok oni slikaju, oni to već sami znaju. Jedino što je ovdje drugačije, što dobiju puno veći format nego u školi i ovdje imaju puno više mjesta, ne rade za klupama, zato baš rade na podu i dali smo im veliki format papira kako bi oni ispunili cijelu površinu, pa primjećujemo da im je to jako zanimljivo jer u školi rade na puno manjim formatima, pa ovdje potičemo tu slobodu likovnog izražavanja kod djece. Gradski je muzej već poznat po radionicama koje redovito polaze učenici. Veliki interes za sudjelovanjem nije izostao ni ovaj put, pa će kroz 2 tjedna oko 350 učenika pokazati svoje slikarsko umjeće. Prije smo prvo gledali slike i onda smo išli naslikati slike koje su nam se najviše sviđale. Ja sam nacrtala jednu ženu koja je bila roza i u pozadini sve smeđe. Je to teško? Ne. Što najviše voliš crtati? Najviše volim crtati prirodu. Na ovoj radionici sam ja slikao ovu tu sliku tamo. A što je na toj slici? Na toj slici je nekakva koza koja je jako čudna. Znači ima 2 noge. Kako ti se sviđa radionica danas? Pa jako mi je lijepa jer jako volim crtati i slikati. A zašto voliš crtati? Jer ima jako puno toplih boja i... Koje su to tople boje? Naranđasta, crvena i žuta. Danas crtate temperom, je li to teško? Ne. A što si nacrtala? Nacrtala sam livadu. Najviše volim crtati livade i cvijeće. A zašto? Jer ima puno zelena, a volim zelenu boju. A što radite na likovnom u školi? Što radite? Što sve crtate? Vrijeme, kišu, sunce, znamo raditi maske, smo radili za maškare. Poneki učenici redoviti su polaznici radionica Varaždinskog gradskog muzeja. Djeca se rado vraćaju, pogotovo učiteljice koje same nekako naginju tom likovnom umjetničkom izražavanju, a djeci je to uvijek posebno jer se radi o jednom izletu van škole gdje će oni naučiti nešto drugačije i raditi nešto drugačije. Tako da mi je drago da sam se već sa nekim razredima upoznala, onako poimence znamo i oni se rado vraćaju na bilo kakve radionice u muzej jer smatraju i ne samo učenici već i učiteljice naglašavaju da je bitno razvijati tu naviku odlaska u muzej. Ali imaju zapravo i tu slobodu kreativnog izražavanja. Tako je. Ovdje obično imaju samo ili zadanu tehniku ili format papira, dok vidjet ćete i sami kroz ove učeničke radove da će ovdje biti svakakvih tema, a to je ono najbitnije da se oni malo sada opuste. Došli su izvan škole na jednu izvanškolsku aktivnost. Znači ovdje više učimo kroz igru i naglašavamo tu slobodu likovnog izražavanja, a i na kraju krajeva da se oni malo i zabave. Svoju kreativnost učenici su pokazali i na radionici uz izložbu o vunastom nosorogu Erika, božićnim radionicama, ali i onima o šošteraju uz izložbu o cipelama, a prilika za kreativnost bit će još.
Ono što nas čeka još su dodatni termini za one koji nisu stigli, na primjer, na izložbu vunastog nosoroga ili, na primjer, nisu stigli još pogledati šošteraj. Svakako ćemo ponuditi radionice za one razrede koji nisu stigli u prvoj rundi doći, ali isto tako nas čeka još dosta zanimljivih radionica. Naime, ovdje baš u Galeriji umjetnina će biti postavljena izložba fotografija Ivana Posavca, pa ćemo, na primjer, u 5. mjesecu raditi sa kamerama obskurama, što će učenicama biti, ja mislim, jako zanimljivo. 2 dana radionice Slikarski challenge bila su rezervirana i za odrasle, a svoju su kreativnost pokazali srednjoškolci.